Belišća prekinuli su niz od 2 uzastopna poraza i tako se ipak popeli na 12. mjesto na ljestvici i pobjegli od opasne zone ispadanja. Zgoditak odluke bio je vrijedan dolaska na utakmicu, a djelo je Marija Đikića, bivšeg igrača NK Osijeka, koji je pokazao kako ima sjajnu ljevicu pogodivši gornji kut vratara Dumančića. Bilo je to dovoljno za osvajanje vrijedna 3 boda za Olimpiju, iako je i Belišće imalo svojih prigoda i moglo je doći barem do boda. Unatoč porazu, Belišće je ostalo na 3. mjestu na ljestvici s 35 osvojenih bodova. Olimpija sada ima 26 i nalazi se na 12. mjestu. Od ostalih susreta 23. kola 3. HNL Istok izdvajamo novu pobjedu vodećeg BSK Bijelo Brdo u gostima kod Lipika, bilo je 3:0 za Rupnikovu Momčad. Višnjevac je u Antinu kod domaće Mladosti igrao 3:3. U sljedećem 24. kolu, koji se igra u subotu i nedjelju 28. i 29. travnja, izdvajamo sraz Kroacije i Olimpije u Đakovu, dok će Belišće na svom travnjaku dočekati Slobodnicu.